Odmor i opuštanje ruku pod ruku sa suncem i morem još je uvijek prevladavajući motiv dolaska turista na našu obalu. Što se za razliku od nekad kada se putovalo sporije i ostajalo duže, nosilo u putničkim koferima, namjerava razotkriti atraktivna izložba u Hrvatskom muzeju turizma u Bajnoj Opatiji. Eto, ovo je suncobran koji je zaista šetao Opatijom krajem 19. stoljeća, jedan od predmeta iz naše zbirke koji će biti predstavljen na sljedećoj izložbi koja govori o osobnom turističkom inventaru. Preko ruke je vrećica u koju se onda složi i pospremi ovaj modni dodatak. I spremit za putovanje. Do Beča ili Budimpešte. Koliko su se turistička putovanja promijenila u posljednjih 100-tinjak i više godina, razvojem društva i nas samih, znatiželjnih hodočasnika plavim planetom progovorit će izložba Hrvatskog muzeja turizma najavljena za studeni. Možemo reći da stvarno različite stvari utječu i na različit način putujemo, različito biramo kamo ćemo ići, šta ćemo ponijeti sa sobom, s kim ćemo se družiti. Neke stvari su trendovske, neke stvari su naše osobne, neke činimo baš usuprot nekom trendu. To su sve pitanja koje u stvari postavljamo i sa ovom izložbom koju pripremamo. Iščezlo 20. stoljeće ne bez razloga nazvano stoljećem turizma. Koljevka je najmasovnijeg rekreacijsko-zabavnog pokreta na svijetu koji svakoga dana spontano povećava svoje turističko članstvo. Turizma koji je postao i lijek i odmor suvremenog čovječanstva, nikad sitog novih vizura, krajolika i avantura. Slikovito to potvrđuju i stare razglednice i turistički plakati. Je li ova gospođa bila i u Gorskom kotaru, ne samo u Bajnoj Opatiji? Pa evo, sumnjam budući da je u vrijeme kad je gospođa išla na svoj odmor bilo jako popularno ići u lječilišta na moru. Popularizacija Gorskog kotara kreće nešto kasnije, tek u međuratnom razdoblju, i tome svjedoči jedan od plakata iz naše zbirke. Izuzetno vrijedna u smislu dokumentacije i razvoja turizma i odnosa državne politike prema njegovu razvoju. Zlatno doba ne samo Opatije nego i drugih turističkih mjesta u tom najranijem razdoblju završava početkom Prvog svjetskog rata, odnosno propašću Austro-Ugarske monarhije. Putovalo se željeznicom, zatim parobrodima i elegantnim salondanterima i boravak je trajao znatno duže nego danas. Dakle, ostajalo se po 3 ili 4 tjedna ili više u razdoblje kada su to bila klimatska lječilišta. Uvažena klijentela je dakle kupovala prtljagu i naručivala kod poznatih svjetskih tvrtki. To je bio i isto tako statusni simbol, pogotovo ako su u putne kovčege i nesesere bili ugravirani monogrami vlasnika. Kovčeg za standardne šešire, pa za cilindre i tko zna što sve još, simbol je putovanja, više no i jedan drugi, a u njemu svega, u svako vrijeme. Raspakirati ih i pokazati što su krili, želja je entuzijasta u Vili Anđelini, srcu muzeja i rodnom mjestu hrvatskog turizma. Jedan radni naslov je pun vam je kufer svega, dakle da vidimo šta je u tom kuferu, ali i šta smo kupovali, koji su suveniri, koji su uspomene, šta je ostalo od svih tih putovanja. Zato priliku da se uključe, pridonesu i budu dio mnogima drage turističke priče kroz akciju prikupljanja građe imaju i najvažniji turistički sudionici, to su ljudi. Poziv svim ljudima koji imaju negdje u nekakvim svojim policama, ormarima, podrumima, tavanima, gdje god neke stvari koje su vezane uz putovanje. Zabilježit ćemo da ste vi taj donator ili ako ne želite pokloniti, uvijek možete samo posuditi za određenu prigodu i vrlo rado ćemo onda pokazati i zabilježiti sve priče koje prate te predmete. Jer svaki taj predmet vi znate po čemu je on bitan i zašto ste ga evo do sad čuvali. Sjajna prilika da se pohvalimo i sebi i svijetu koliko smo turistički zanimljivi i atraktivni uvijek bili, duž najljepšeg mora na Sredozemlju. Dok naša